Dobrodošli na Trešnjevačku remizu. Evo na prigodno uključenje prvog novog niskopodnog tramvaja u promet. Evo za početak bih pozdravio s nama prisutnog gradonačelnika grada Zagreba Tomislava Tomaševića sa suradnicima, ravnatelja uprave za EU fondove i strateško planiranje gospodina Šoštarića, ispred tvrtke Konča električna vozila d.d. gospodina Ninića, predsjednika uprave sa suradnicima, te našeg domaćina, predsjednika uprave ZET-a, gospodina Bogdanovića, kojeg bih zamolio za početak, evo za uvodnu riječ. Izvolite. Hvala Domagoj. Dobro jutro svima. Poštovani gradonačelniče, gospodine Niniću, gospodine Šoštariću i gospođo Nina Duspir-Sušić, ne smijem, nažalost, nije bilo prvo, ali evo isprike, par uvodnih riječi. Veliki dan ponovo za ZET. Dobrodošli svi na Trešnjevačku remizu, gdje gotovo u 90-godišnjoj povijesti, evo puno je bilo ovakvih događaja, ali ovaj danas je, čini mi se, poseban. Iznimno sam ponosan što ćemo danas biti svjedoci još evo jednog takvog važnog događaja gdje u povijesti ZET-a i Zagreba, a to je uključivanje novog niskopodnog tramvaja u promet, i to nakon punih 15 godina. Na početku bi se želio zahvaliti prisutnima iz nadležnog ministarstva, gospodi iz SAFU-a, kolegama iz ostalih institucija koji su prepoznale zaista veliku važnost ovog projekta nabave novih tramvaja za ZET. Posebna zahvala našem gradonačelniku gospodinu Tomaševiću i suradnicima iz gradske uprave, kojima je od samog početka upravo javni prijevoz bio jedan od prioriteta i želja za boljitkom naših sugrađana, koja je dovela do, evo, rekao bih, povijesnih velikih ulaganja u ključne projekte za javni prijevoz i infrastrukturu u gradu Zagrebu u relativno kratkom vremenu. Posebna zahvala naravno i predstavnicima tvrtke Končar, gospodinu Kolaku i gospodinu Niniću, koji su zapravo zajedno sa nama pokazali da i ponovo dokazuju da hrvatska industrija može proizvesti ovako složeno vozilo i siguran sam parirati renomiranim svjetskim proizvođačima, čime se također nastavlja i vrlo uspješna suradnja između tvrtke Končar i tvrtke ZET. Očekujem svakako da u idućih nekoliko godina iz ovih naših spremišta na Trešnjevci i u Dubravi, naravno, na gradske ulice će izlaziti isključivo suvremeni niskopodni tramvaji, što će našu uslugu učiniti još dostupnijom svim kategorijama putnika, a vožnja ZET-om će biti još ugodnije i još sigurnije. Ovaj naš plavi tramvaj je već preko 130 godina zapravo sastavni dio identiteta grada Zagreba i čini naravno krvotok gradskim ulicama, bez kojeg Zagreb nikako ne bi mogao funkcionirati. Uvjeren sam da će i ovaj prvi novi tramvaj koji danas uključujemo u redovan promet, a riječ je tek o prvom od 40 koji stižu, doprinijeti novoj vizuri našeg grada i dodatno potvrditi njegov status suvremene europske metropole. I naravno učiniti nas svima izuzetno ponosnima. Činjenica da kako je brinuti o javnom prijevozu zaista zahtjevno u Zagrebu i nosi sa sobom veliku odgovornost, i posebno kad uzmemo u obzir sve izazove s kojima smo se suočavali i koji nas još čekaju. Dozvolite mi samo da citiram jednu izreku koja kaže: vjera je učiniti prvi korak čak i onda kad ne vidite cijelo stubište. Upravo iz tog razloga još jednom zahvaljujem ljudima oko mene i svima koji su dali doprinos ovom značajnom projektu s kojima smo napravili te baš prve korake u onome što nam svima zajedno slijedi, i usudio bi se reći da se uspinjemo tim stepenicama u ZET-u prema novim uspjesima i novom, boljem gradu Zagrebu. Hvala vam lijepa. Hvala predsjedniku uprave Bogdanoviću, a sad bih
pozvao predsjednika uprave tvrtke Končar elektrovozila, gospodina Ninića, da nam se obrati. Izvolite. Hvala. Dobar dan svima. Gradonačelniče grada Zagreba, gospodine Bogdanoviću, gospodine Šoštariću iz ministarstva, mediji. Da, prvi tramvaj od 20 iz ovog prvog ugovora. Rekao bi ovdje da prije ovog tramvaja Končar je 2010. zajedno sa ZET-om pustio zadnji put novi tramvaj u promet u gradu Zagrebu. Znači prošlo je 15 punih godina i zato je za nas ovo posebno veliki dan. S druge strane, za nas kao proizvođača značajno jer je ovo naš tramvaj koji se za ZET proizvodi u Zagrebu. Što reći, već smo dosta govorili o ovim tramvajima, ali ovako ukratko, deseci mikroračunala, kilometri žica, tisuće signala koji se u svakom trenutku razmjenjuju po sabirnicama ovog vozila čine taj najsloženiji proizvod ne samo Končara nego hrvatske industrije u ovom trenutku. I evo, ja ispred Končara mogu reći da se nadam da će služiti na čast građanima grada Zagreba, ZET-u i nama kao proizvođačima i želimo mu sretno i dugotrajno korištenje u Zagrebu. Hvala. Zahvaljujem gospodinu Niniću na ovim lijepim riječima, a sada bih pozvao gradonačelnika grada Zagreba, gospodina Tomaševića, da nam se prigodno obrati. Izvolite. Evo, puno toga je već rečeno o ovim tramvajima, a evo sad će ga građani Zagreba moći od danas i sami isprobati. Ja bih prvo pozdravio poštovanog ravnatelja uprave za EU fondove Ministarstva mora, prometa i infrastrukture gospodina Šoštarića, zahvalio na suradnji. Pozdravio bih predsjednika uprave Končar električna vozila gospodina Ninića. Pozdravio odmah i, nažalost, s nama nije mogao biti gospodin Kolak. I pozdravio direktora ZET-a gospodina Bogdanovića, naših domaćina, ali isto tako i sve radnike i radnice iz ZET-a, kolege iz gradske uprave, pročelnika za promet, pročelnicu za gospodarstvo i sve vas koji ste došli svjedočiti ovom puštanju u promet prvog novog tramvaja u Zagrebu nakon dugih 15 godina. Jako sam zadovoljan, jako sam sretan. Prije svega želim još jednom napomenuti da je ovo kraći tramvaj, prvi od 40 kraćih tramvaja koji je u 2 ugovora dobio na javnoj nabavi, međunarodnom javnom natječaju Končar. I jako sam sretan, kao što je rekao i gospodin Ninić, nema puno europskih gradova gdje se tramvaj za grad u kojem će se on koristiti proizvodi u tom istom gradu. Tu je Zagreb i tu je još par europskih gradova, se može s time ponositi. Znači, ovi tramvaji su proizvedeni u Zagrebu za Zagreb. I kao što ste čuli, riječ je o kompleksnom proizvodu ne samo zagrebačke, već i hrvatske domaće industrije i na to možemo biti ponosni. Ono što sam isto tako ponosan i zapravo zahvalan prije svega Končaru na tome što su ovi tramvaji isporučeni, ovaj prvi tramvaj, ali već je i drugi došao u ZET nedavno, oni su isporučeni prije roka. Tako da ne samo da se radi o domaćoj proizvodnji, nego su i isporučeni i proizvedeni prije ugovorenog roka. Tako da i na tome evo zahvaljujem Končaru. Tramvaj je prošao uspješno je prošao sva testiranja, tako da evo čim su bila gotova testiranja u petak, odmah smo htjeli da ne čekamo ništa i da odmah u ponedjeljak krene sa prvom vožnjom. Isto tako želim reći da, kao što možete vidjeti ovdje, da će prva linija na kojoj će se ovaj novi tramvaj nakon 15 godina voziti će biti jedinica, znači linija broj 1, tako da ćemo krenuti prema trgu Bana Jelačića, tamo će se pustiti prvi putnici i onda će nastaviti tramvaj voziti kao linija broj 1 prema svojoj trasi. Isto tako bi još malo rekao o tramvaju, još jednom ako je kome promaklo, da je tramvaj dužine nešto manje od 21 metar, kapaciteta 115 putnika, prilagođen je osobama s invaliditetom, opremljen je video nadzorom, ima USB priključke za punjenje, ima sustav za brojanje, automatski sustav za brojanje putnika i da mu je nekakav vijek eksploatacije, odnosno korištenja oko 35 godina uz naravno dobro održavanje, da ima inovativnu tehnologiju što se tiče energetske učinkovitosti, da troši puno manje električne energije,
da isto tako ima određenu autonomiju, tako da ako padne napon, odnosno struja u mreži, on će moći voziti i bez struje neko vrijeme, kako ne bi bilo nikakvih zastoja na samoj pruzi. Kao što sam rekao, već prvi ide danas u promet, drugi je već došao u Zet i na njemu se opet radi, prilagođava ga se i doći će tako sukcesivno svih 20 tramvaja do kraja godine, a onda će isto tako nastaviti se drugi ugovor sa kraćim tramvajima. 40 tramvaja, kao što sam rekao, je već kupljeno od Končara, a za 40 dugih tramvaja je javna nabava u procesu, tako da tu ćemo vidjeti ko će dobiti taj natječaj za proizvodnju dugih tramvaja. Isto tako, da još jednom kažem, ovi novi kratki tramvaj, njih prvi 40, će primarno voziti na linijama kao što je 1, kao što je 3, kao što je 8, kao što je 13, gdje i dosad su bili primarno kratki tramvaji. Isto tako, moram reći, da odmah preduhitrim neko pitanje, kada se ovaj konkretno tramvaj pusti u vožnju, neće danas nijedan tramvaj izaći iz vožnje, nego ćemo jedno vrijeme puštati dodatne tramvaje kako bi progustili vozni red, a tek onda ćemo s vremenom, kako će dolaziti novi tramvaj, početi i ove stare visokopodne tramvaje micati iz prometa, jer ono što nam je vizija i želja da što prije imamo samo niskopodne tramvaje u gradu Zagrebu. Što se tiče vrijednosti ugovora za ovih prvih 20 tramvaja, on iznosi 47 milijuna eura zajedno sa PDV-om. On je financiran iz EU fondova kroz suradnju znači iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti posredstvom Ministarstva mora, prometa i infrastrukture, tako da zahvaljujem Ministarstvu na dobroj suradnji. Isto tako Središnjoj agenciji za financiranje i ugovaranje. Ova razlika, znači 37,8 milijuna eura ide iz PDV-a, ova razlika do 47 milijuna eura, nešto više od 8,5 milijuna eura će biti plaćena iz gradskog proračuna za PDV, jer je on neprihvatljiv trošak za EU financiranje. I evo, još jednom bi istaknuo zadovoljstvo što je ovaj projekt na neki način krenuo u realizaciju, da sad i putnici i građani mogu vidjeti nove tramvaje i da ih mogu koristiti, jer ono što nam je jako bitno je da osuvremenimo javni prijevoz, da on bude kvalitetniji, da bude pouzdaniji, da bude brži i ovi tramvaji su veliki korak prema tome. Nadam se da će se građani dobro osjećati u novim tramvajima, da će biti zadovoljni, vjerujem da hoće i zajedno sa nekim drugim stvarima podsjetio bi da isto tako radimo brojne iskorake u tramvajskoj infrastrukturi, da nakon 20 godina širimo tramvajsku mrežu u Sarajevskoj, u Heinzlovoj, da smo uveli isto tako besplatni javni prijevoz za sve osobe starije od 65 godina, da će od travnja krenuti i besplatni javni prijevoz za sve mlađe od 18 godina. Tako da će oko 300.000 građana Zagreba za nešto manje od mjesec dana imati besplatan javni prijevoz, uz one autobuse koje smo kupili rabljene i kupujemo još neke rabljene nekoliko godina stare. Ono što je isto tako bitno su električni autobusi, gdje ćemo se javiti na natječaj ministarstva da kupimo i 60 električnih autobusa i da u sljedećih 10 godina Zet u potpunosti pređe na električnu energiju. Znači, elektrifikacija Zeta, tako da ćemo, naravno imamo tramvaj koji su na struju, međutim ono što je cilj, da do 2035. godine oko 400 autobusa Zeta bude isto tako elektrificirano, odnosno na struju. Evo, to je naša vizija i još jednom hvala svima i čestitam svima koji su doprinijeli da evo danas budemo ovdje i da se građani Zagreba prvi puta nakon 15 godina danas mogu voziti u novom tramvaju, a k tome još i proizvedenom u našem gradu. Hvala lijepo. Zahvaljujem gradonačelniku Tomaševiću na ovim lijepim riječima, a kao što je on najavio, evo, pozivamo vas na jednu zajedničku vožnju, evo, da se i osobno uvjerite o kvalitetu ovog tramvaja. Vožnja će biti do Trga bana Josipa Jelačića, odakle će se tramvaj uključiti u redovan promet na liniju 1. Hvala. Znači, na druge teme ćemo sutra, na redovnoj presici. Jesmo. Ajmo dalje.